današnje evanđelje koje nam Isusa predstavlja u pomalo drugačijoj slici nego ga inače zamišljamo, logički se i smisleno nastavlja na prethodni tjedan ideje koje nam je Isus posredovao, koje je on izgovorio i izrekao, kao i danas ovu ideju oko hrama, koju smo mi razumjeli na svoj krivi način i potrebno je vremenski odmak da razumijemo ono što nam Isus želi reći. Kao put, čiji smisao razumijemo tek kad dođemo na cilj.